sve je završilo. Hvala Bogu, završilo je na najbolji mogući način. Vjerujem da nije bilo pritisaka, da nije bilo pomoći i vas novinara koji ste izvještavali o tome i prenašali i naše zahtjeve i dali nam podršku u poštivanju toga zakona. Ja vjerujem da ne bi bilo došlo do ovog danas sporazuma. Ali evo, još jedanput zahvaljujem se na razumijevanju i gradonačelniku i gradskoj vlasti na ovome što smo danas postigli. Osnovica za obračun plaće je 947,18 eura, dakle to je 1901 ili 1-2 eura će biti bruto plaća odgajateljice sa višom stručnom spremom u dječjem vrtiću u Križevcima. A neto ovisi o odbicima, ovisi o svakom pojedinom radniku. Dakle, otprilike se može negdje 1300, tako nešto. Pa tu negdje oko 1300-1400 eura. A da ima tih lokalnih šerifa i lokalnih moćnika koji si dozvoljavaju i uzimaju za pravo da ne poštuju zakone ove zemlje. Eto, hvala vam lijepo. Ako ima pitanja, tu su i kolegice koje su s menom sudjelovale u pregovaračkom odboru, koji smo danas, kažem, polučili jedan veliki uspjeh za radnike dječjeg vrtića Križevci.